Pozdrav svima, danas ću vam pokazati jedan mali tutorial. Naime, tutorial će biti kako obrisati Instagram nalog, tako da idemo započeti sa tim. Idete na Instagram i ovdje idete u postavke računa, idete ovdje u pomoć, centar za pomoć, otvori vam se nova stranica. Ja to više volim na engleskom. Idete na ovo drugo, delete your account. Ovdje how do I delete my account i ovdje na ovu poveznicu otvori vam se nova kartica i ovdje možete izabrati zašto brišete račun. Znači ja ću i zbog izrade drugog računa unesimo lozinku i trajno izbriši moj račun. Vaš račun uklonjen, žao nam je što odlazite. I ja se nadam da ste nešto naučili i ako imate koji viška račun da se ga možete ovim putem izbrisati, tako da vidimo se u sljedećem videu.